Pa, mislim, ja mislim da treba prvo reći da pojava legionele u bolničkim sustavima stvarno nije nešto što se ne događa. Odnosno, mislim da se to treba pitati Hrvatski zavod za javno zdravstvo, ali mislim da je to nešto što je pojava redovita relativno po bolničkim sustavima i nekim drugim većim kompleksima. Kad je u pitanju dodatno obnova bolnice, onda je to još i veći rizik, da tako kažem. Ono što je po meni ključno pitanje od toga kad je točno javnost za to doznala je pitanje kako se, dakle, kada se otkrila legionela, da li se otkrila na vrijeme i kako se postupalo nakon toga, odnosno da li se postupalo pravovremeno po protokolu epidemiološke službe koji se to odmah mora prijaviti, mora se prijaviti bolničkom povjerenstvu za infekcije i da li se onda postupalo po svim protokolima. To je ono što mislim da je pitanje i za ravnateljstvo bolnice, ali i za samog ministra. I također, evo, čudi me da ministar danas izjavljuje ili jučer, mislim sigurna, dakle dolaze vijesti da on o tome ništa nije znao, pa mislim, on vodi cijeli sustav, a ravnateljstvo KBC-a tvrdi da je obavijestilo Hrvatski zavod za javno zdravstvo, dakle Hrvatski zavod za javno zdravstvo je očito to znao, ako su ga oni obavijestili, gdje on ima šumove u kanalu, prema kojim institucijama, to je pitanje za ministra. Mislim da ju tek treba utvrditi, dakle, zato što mislim da je ključno pitanje da li je KBC Zagreb sve radio po predviđenim protokolima i ukoliko se uspostavi da nije, onda u tom slučaju možemo govoriti o odgovornosti samog ravnatelja KBC-a, ali i bez toga, sad, dakle, bez da to znamo, ili da tako kažemo, možda su oni doista uradili sve kako se po protokolima radi. Mislim da je ovo još jedan dobar simptom toga kako je zapravo hrvatski zdravstveni sustav na neki način, dakle, nije povezan, stvari ne idu glatko, ne upravlja se dobro i onda nam se događaju ovakve situacije da, evo, ravnatelj kaže mi smo sve radili, ministar kaže ja nemam pojma o čem se radi, Hrvatski zavod nije rekao još ništa, dakle, to su stvari koje se ne bi trebale događati, nego bi trebalo biti stvarno svima jasno u nizu kako se treba postupiti, kada je potrebno obavijestiti ministarstvo, kada javnost i tako dalje.